Bicikl je kao idealno prijevozno sredstvo za otkrivanje nekog prostora, osjećanje prirode, osjećanje okoline i jednostavno moje primarni način kretanja kroz gradove. Dok se vozi na bicikl osjećam relaksiranost, promatram što se događa oko mene, usput se fokusiram jednim dijelom i na vožnju, kudam proći, kako naći najjednostavniji put do nekog odredišta, a s druge strane vidim što sve ima okolo, kakve su prirodne, povijesne znamenitosti, dogodovštine i na kraju krajeva se događa i nekakva fizička aktivnost, znači zdraviji način života. Bicikl je svojevremeno bio primarno prijevozno sredstvo u jednom dijelu povijesti. Nakon masovnog početka korištenja automobila, bicikl je istisnut, po meni nepravedno. Evo, trenutno svjedočimo situaciji kada se traži zeleniji ili održiviji način prometa i tu bicikl opet dobija na važnosti i sve više se razmatra kao jedno od jednakih prijevoznih sredstava u gradovima. Jednostavno potičemo sve da sjednu na bicikl, da razmisle, da koriste bicikl na sve moguće načine. Evo, kao što vidite, ako nemate u nekom trenutku svoj bicikl, u svakom većem gradu se može koristiti sustav javnih bicikala. Posudite bicikl, kad idete na putovanja, razmislite da možete istraživati određenu destinaciju na bicikl. Svoju djecu potičite da koriste bicikl, organizirajte različite aktivnosti u prirodi i sl.